Svima vam želim ugodan boravak, ugodan radni dan. Ovo su naši prijatelji i kolege, sve što su priredili i osigurali danas za vas, da se što bolje osjećate. Da ne bi mi ulazili u tuđu kuću, a nismo pitali domaćina, koji je ujedno i svetojanac, naša Ljubica je naša kuće domaćica. Ona je prava svetojanac. I ona je prava svetojanac, pa će vam ona pozdraviti i još jedan svetojanac. Dobrodošli u naš kraj. Ugodno se osjećali i sretno vam. Da. Dakle, naš mozak ove operacije, naš Katić će dalje reći kako ćemo dalje u ovom postupniku ići. Hvala. Sve vas puno pozdravljam, želim vam dobrodošlicu. Ja sam isto ovdje prvi put. Nema ja puno što reći. Vi se dobro danas osjećajte, uživajte, budite još ovdje neko vrijeme, a kasnije možemo doći sa pozivom materijala. Nešto nastavite. E da, ne. Vjerojatno možda biti oko podne i neki šarad na ovaj. Neće oko podne, bit će, meni je složen, kad bit će svi zadovoljni za ruče, da. Ručak će biti čarobine i divnjačke i ribe i tak dalje. Nećemo se prekidati kad odi u 3 sata je ručak, onda smo 3 sata svi. Eto, to je tako. Od ovog momenta možete preuzmat materijal. Ajmo svi.